Nema rješenja, imate s jedne strane korumpirane udbaše, s druge strane imate židovsku zajednicu koja je neovisna. To su neovisni ljudi, tako i oni su butali to blato da su imali strpljenje, onda su prestali. Prije dvije godine su bili, to znamo, gospodin Kraus, profesor Kraus je bio, a onda to se skupa kupljeno, prošle godine sam ovdje očekivao ovo kabolina iz Saveza šatra antifašista, a od njega su kupili za trege mišta i dva autobusa. Čovjek se nije usudio sa mnom prošle godine, to se sjećate, ići do spomenika da mu od penaze ne uskrati. I onda se uredno vratio u mojim autom iz ureda. Tako da šta ćete, to je sve sitan kusur, to se kupuje za sitan kusur. Tako da ovdje danas nema nikakve službene. Za mene je službeno tamo kad sam ja. Za Tomaševića, kad je on. Ovo je onaj koji ima blagajnu, koji s te blagajne krade, otkupljuje, od toga radi fešta. Dobro, predsjednici iz kanalnog zakona danas, to sam sto puta govorio, opet imate istu farsu. Dakle, nevjerojatno kako neki ljudi stalno dolaze po njoj. Uvijek pred ove događaje Plenković ih nečim kupi, kao ono iz prištapskog priručnika urbe. Dakle, kupi ih, smiri ih, da im kavice, ne previše šećera, da im gušterača previše ne proradi, da im inzulina puca, da se malo da budu atonični, da ovdje ne rade probleme i nakon toga ponovno laganje. Laganje, laganje i laganje, dakle, to je sve skupa. I u biti mi danas ovdje, mislim, imao bi ozbiljan problem, zaista biti ovdje u društvu Milorada Pupovca, čovjeka koji je izjavio da je Hrvatska vojska u učinu etničko čišćenje i to sve do Hrvatskog sabora. I to je Plenković u uništvo. Moje noge. Dobro, a kako ćete onda ići... To je zastupnik forenzičkog uzroka Hrvatskog sabora. Predsjedniče, kako ćete onda ići idući tjedan? Rekli ste da ćete doći 28. i Pupovac ćete biti 28. Što se mene tiče, može biti. Može biti, ne mogu me ja zabraniti da dođu. Ali to nije službena država Kosova. Dakle, rekao sam vam što mislim u Pupovcu. Pardon, ne što mislim, nego što taj čovjek govori. To, još je uvalio ovog malog nesretnog Miloševića koji je bio pomoćnik i u mojoj vladi, u svoj kriminal sitni, tako da malo sad mora odgovarati. On ga kao štiti, ne da Plenkoviću da ga smijeni. To je sve skupa jednog malo. Evo, to se danas ovdje okuplja u 10 sati. I nekoliko desetak ili stotina vjernih dalmatinaca, međimuraca, uglavnom Hrvata koji dolaze autobusima za kojim Plenković daje novac. Preko Habulina, ako Habulin pisne, onda će ljudi morati dolaziti autostop. To je mi Hrvatska država. Bio premijer, znam sve, znam kako se to može manipulirati. Premijer je jučer rekao da je situacija sa pozdravom ispisnicom za dom spremni riječi. Premijer je jedan lažan i ponovit ću. Dakle, nakon one kujske, udbaške provokacije Plenkovića i njegovog plana, ja ne mogu i neću drugačije nego da svakoga kuće, makar insinuacija, a kamoli izvijek, dovede hrvatske generale, legende rata u vezu sa udbom i to da su udbine pudnice, ja ću takve osobe zvati udbaše. Plenkovića zato što on to po svemu je, a ove druge zato što zasluži. Nema druge, naprosto nije moguće drugačije. I kad mi neko govori o živcima, moji su dosta ledani, najveći dio vremena, volio bi da nisu. Onda neka se zapita, neka malo proučavaju sebe čovjeka koji cijeli aktualni sad provede zavaljan u fotelju i pojede 3 kemijske. Ispred njega marmelada Podravkina, 3 kantine. Ali na osnovu... On priča o mentalnom zdravlju. Na osnovu čega tvrdite da gospodin Plenković ima veze s udbom? Na osnovu čega? Da. Ok, koliko puta smo govorili o tome? Dakle, on je iz familije ljudi koji su surađivali sa ljudima kao što je Perković. Puno ljudi je u našem sistemu ranije to radilo. Dakle, ne možete prekinuti povijest. Međutim, postoje ljudi koji o tome naprosto... Samo, nema potrebe da širite ruke. Dakle, ja sam pitali ste me nešto, ne polemiziram. Možete kasnije napraviti emisiju u kojoj ćete dovesti 3 puškača, 3 udbaša, da ovo što sam rekao, izukrenu 3 puta. Ja ću vam reći šta ja govorim. Dakle, svi su bili koji su bili nešto u tom sistemu povezani s udbom. Ako si bio u partiji, znao si da postoji služba za zaštitu ustavnog poretka, da postoji služba državne sigurnosti ili bezbednosti, da tamo rade neki
tipovi koji se vjerojatno ne bave Caritasom, nego da štite ustavni poredak i da ga štite na brutalan, katkad i kriminalan način, da se ubijaju po inozemstvu hrvatska i srpska emigracija njih, oni njih. To je sistem koji tako funkcionira. Recimo Pupovac, kada je razmijenjen za fotokopirni stroj. Dakle, fotokopirni stroj je došao na filozofski faks, ali uvjet je bio da Pupovac iz Kumrovca dobije mjesto asistenta. I fotokopirni stroj je bio kao radio stanica. Dakle, s fotokopirni strojem smo mogli dići uličnu revoluciju. Tako je Pupovac došao iz partije na faks, da bi se prestao baviti znanošću odmah. Dakle, Pupovac je bio dio tog sustava. Razumijete? Kogod je, dakle, radio za partiju, bio je svjestan svega toga. E sad, prošlo je 30 godina, 40. Život ide dalje. Ljudi moraju početi normalno živjeti. Neki su se, kako da kažem, pokušali iskupiti tako da su se od početka borili za novu hrvatsku društvu. Nije da mogu pobjeći od svojih grijehova. Nije da mogu pobjeći. Međutim, najodvratniji i najopasniji ljudi u ovoj zemlji i u svakom društvu su oni koji se pojave iz trećeg ešalona, koji su sudjelovali u tome, koji su se na tome obrazovali, koji su dobivali izuzeća, koji su dobivali društveni status na tome preko svojih roditelja i sada moraliziraju. To su najgori ljudi. Dakle, najgori. Udbaški ubojice, grozno. Oni koji su živjeli u tom nekom sustavu, koji su srkali iz njega, koji su živjeli sjajno, pročitajte samo pjesmu od Borisa Marune, Udbaši. Dakle, ti bi trebali šutiti. Ja s tim ne bih imao problema. Pa na kraju krajeva, moj šef, čovjek koji je dosta dobro, Ivica Račić, je bio predsjednik partije. Ne možete tu partiju odvojiti od Udbe. Ne možete odvojiti. Dakle, to je bio jedan svijet. Međutim, taj čovjek nikada to nije njekao. I on je kao takav prihvaćen sa svojim greškama, sa svojim zabludama, sa svojim greškama propusta koje je počinio u mladosti. I to je to. Svi smo na neki način nesavršeni. Taj sustav je bio pogrešan. Ali da mi nakon toga sin rezervnog majora Kosa za informativno-politički rad, koji je od toga živio i profitirao, dolazi ovdje i govori da je Gotovina udbaš, e nećeš matereti. I Miljavac, i Lošo, i Černo, i ova dvojica što su se povukli. I zapovjednik Bljeska, general Žanko, to su udbaše. Kogod to pisne, kogod to nasluci, za mene udbaš. Zbog toga predsjednik hrvatske vlade je naprosto udbaš druge generacije, jer to je. Mi, on bi trebao odgovarati za grijehe roditelja ili... Ne, gospođo draga, dakle, ponavljamo. Kada bi šutio, sve bi rekao. Rekao sam vam da je moj šef, čovjek kojem ću ići na komemoraciju za nekoliko dana, Ivici Račanu, bio predsjednik Saveza komunista. Dakle, ta udba je štitila Savez komunista i njihov društveni poredak. To su činjenice, pobjede. Dakle, ja sam mlad, došao sam puno kasnije. Moji nisu bili rezervni majore Udbe, nisu bili ni članovi Saveza komunista. Ali puno ljudi je bilo, ja to niti mrzim, niti prezirem. Ono što ne podnosim su oni koji su konačno isplivali ispod nekakvog sluzavog kamena i sad nam drže moralne ono lekcije o tome ko je Udba, šta je Udba i najgore, dakle hrvatske legende rata, pokušavaju prikazati udbaškim kupicama. To je dno. To prvo radi Medved koji nema reputaciju, to ovdje neće nikad imati da živi 100 godina. Ali mogu imati ljudsku reputaciju, izgubio. Plenković nikad nije. I kada procjenjuje tuđe mentalno zdravlje, neka pogleda sebe kako je izgledao sam. Čovjek je pojao mi se tvornju solova kroz Zagreb. Jeste li nikad surađivali s Sinom? Ne. Plenković je. Vrlo dobro zna ko je Saša Perković. I vrlo dobro zna ko mu je otac. I vrlo dobro zna čime se bavio njegov otac u socijalizmu. Ajmo se ne lagati. Ja sam svjedok toga. To je problem Plenkovića. Znam svjedok njegovih laži i sitnih plodnosti. I njegove totalne ljudske i političke bezosećanosti. Mogu je završiti u SDP-u, kao ja. Ja u HDZ-u nisam. Da, ja sam poznavao Sašu Perkovića, s njim nisam nikad radio. Plenković puno više ne radio. Da bi se samo u jednom trenutku, kada je osjetio krv, to krv, okrenuo 2016. i počeo ovu krvu. To je grozno. Dakle, to je naprosto način na koji se društvo i zajednicu propuštavaju. To je to. Prema tome, grijehove roditelja? Ne, naravno da ne. Zašto bi Ivan Račan imao bilo kakve veze sa svojim ocem Ivicom Račanom? Ali Ivan Račan u principu šuti. Dakle, ne hvali se, ne drži lekcije, ne moralizira. Dakle, mi smo komplicirano društvo. Kada bismo se krenuli, i to je Tuđman u jednoj mjeri razumio. To je Šušak razumio. Je li Šušak udbaš? Je li Gojko Šušak udbaš? Oni štitili te udbaš. Njegovi generali, Rojs, Čosić, Krešić,
su potpisali to pismo. Ja sam ih kao na to napisao, pojma nisam. I čekam dva dana da vidim, naravno, šta će gospoda reći. Nije mi jednostavno, to je komplicirana situacija. Plenković škripi tim svojim zubima na Medveda, kako to nije kontrolirao. Evo ti Medveda i kaže da je to, da su praktički gotovina, ne praktički, nego izračito izmanipulirane, da su to udbaške pudlice, da smo to riješili mobilo i ja. Platit ću. Prema podacima ministarstva pravosuđa od 274 molbe, 46 molbi za pomilovanje je bilo, u molbi je bilo navedeno da dakle, ti ljudi imaju status molbe za pomilovanje neće ići na, bez obzira što kako je bila njihova sudbina, o tome ne govorim. Dakle, to što ono ide u ministarstvo pravosuđa je još jedna od nezakonitih protuustavnih uzurpacija ove bande, osuđena za kriminal. To je izričita i izravna ustavna nadležnost, ovlaštenje i u stvari teret nepotrebno predsjednika Republike. Šta će meni ministarstvo političko, HDZ-ovo, korumpirano, da onda čim ih mediji nešto zatraže, evo izvolite. Kako ste došli od tog podatka tako brzo? Evo recimo ja pokušavam doći do jedne diplomatske note vezane uz rat u Ukrajini, koje je poslalo ministarstvo vanjskih poslova. Ne možemo doći. Ne možemo doći do toga. Nije kraj svijeta. Samo vam govorim dakle o kakvim razbojnicima se radi. Nema druge riječi, razbojnici. A sad su ulazili u to koliko je branitelja. Mene zanima koliko je branitelja u zatvoru zbog kaznenih djela počinjenih u ratu. Bojim se da među ovima nema takvih. Bojim se da je to već prestara generacija. Taj kontekst me zanima. I Gotovinu, i Miljavca, i ekipu očito prema pismu. To što je netko bio branitelj, a nakon toga se napio i silovao, to je automatno ponos. To bi uopće ne zanima. Ako je netko ubio u ratu braneći Hrvatsku, za to će odgovarati, ali to što je branio Hrvatsku, to mu je određena ovoga ponos. I zato će ležat, ali kraće. I zato mu se, to govorim dvije godine, ne može dogoditi, kažem mu, jer su to sve muškarci, mladi u tom razdoblju, da nakon što je odležao u zatvoru, gdje je morao ići, da mu još država, kao da se radi o kasku odgovornosti za auto štetu, leži na leđima pet generacija dok se ne vrate odštete koje je država isplatila žrtva obiteljima žrtava. To je zločin. To vam Plenkovićeva i Medvedova vlada radi. I to još uvijek nisu riješili. I onda će netko reći da ja štitim, ne znam, Glavaša, Norca, ovog, kako se zove, Hrastova, pa ti ljudi su odlukama hrvatskih sudova, uglavnom, dakle, presuđeni i bili su gdje? Lišeni slobode u zatvoru. E onda dolazi hrvatska mater država i kaže, a ne, mi smo morali isplatiti tim žrtvama 10 milijuna kuna, to će se sad vraćati Hrastov, ti i tvoja djeca i unuci sljedećih 50 godina. Znate tko će vam biti vojnik nakon toga? Nitko. Jer ljudi koji idu u rat su svjesni da će morati ubijati, možda. I da će izgubiti kontrolu, da će ih obuzeti bijes, srdžba, želja za osvetom. Ako zna da će u tom slučaju ići u zatvor, bit će vojnik. Ako zna da će mu praunuci vraćati krvarinu, neće mu hrvatski vojnik. Morat ćemo ih uvoziti iz Pakistana. Može biti pitanje vezano za godišnjicu još. Kako to da Njemačka danas nema otvorenih pitanja sa židovskim zajednicama kao što Hrvatska? Hrvatska ima HDZ, pobogu i Plenkovića, koji je najono gora stvar za HDZ koja se mogla dogoditi. Imali smo Sanadera, okay, koji je bio izvorni konzervativac ili bio kleptoman. Imali smo Jadranku Kosor koja je bila normalna osoba, pa i u Taštini je bila normalna osoba, ali nije imala legitimitet i kratko je trajala. Imali smo Karamarka kojeg i danas ne mogu skužiti jer je od Manolićevog portira, šefa ureda, Mesićevog šefa kampanje, dakle s partizančima se talio. Istovremeno je bio aktivni katolik, išao u posjete papi, čudan čovjek. I postao ekstremni desničar ovdje. Prije toga prijelazno onako kameleonski ministar policije, nestranački, ali ajmo reći realno HDZ, dosta u desno otišao. Sad imamo ovog tipa koji ne pripada. Naprosto se čovjek je prevarant. Ja, tu su neki moji suradnici, znamo ga 25 godina, to je varalica. I zato ih sve vara i sve ih povlače za strune i za, da prostite, nosne zlačice. Sve. I to Kupovca danas koji je predstavnik forenzičkog uzorka hrvatskih srba. Ono malo, CSI, ono što u laboratoriju na štapnici. Je to glasa za njega. Što ste vi, ostali su glasali uvijek za mene. Ali zakon se nije riješilo ovo što gospodine napravili da riješite. Naravno da se nije riješilo, ali imate kukavelj, manipulativnu udbašku kukavelj u Banjskim dvorima. Prištavski priručnik rada utpes. Dakle, atoniraj, uspavaj, umiri.
manipulira i vrti oko prsta, daje neku pinku u cijeni. Recimo, ove nesretne kabule prošle godine. Čovjek me čekao ovdje da bismo otišli zajedno ovih kilometara tamo. I zadnji tren kaže mom protokolu, ja to ne smijem napraviti. Ja to ne smijem napraviti. Kako? Samo, kako pa veliko, uzet će mi sad novac koji mi je obećao. Nije ga dobio. Obećao je, kako se to zove? Korupcija. Kako se zove prelazak uspješnog Zekanovića? Koji se ruga Raspudiću zbog Bruce Lee-a. Koji je uzor bio Zekanoviću? Uspješni Zeku u svilnoj suprici. Pazite koji tip on. Ko je platio dakle Zekanoviću da pređe HDZ? To je novac. Koga je platio? Time neka se bavi DORH, a ne nonšalantnim spikama Željka Sabova sa damama sumnjivog morala u okolo 50. Ovo je korupcija. To je korupcija. Taj tip to radi za keš. Izravno ili neizravno? 100%. Jeste li vi mogli promijeniti taj kazneni zakon dok ste bili primjećeni? Da. Na taj način, da. Kao Njemačka, sve jasno je što je zabranjeno zbog čega. Da, mogao sam, ali vi znate koliko sam ja u tim stvarima bio rezultat. Vi znate da su već tada postojali presude Ustavnog suda, koje sam Udbašenko čitao u debatama. Dakle, Udbašenko to zna. Ja sam to njemu čitao cijelo vrijeme. I računao sam da ako je nešto odlučio Ustavni sud, da je to to. Ali nije to. Ali sudske odluke su drugo od vašeg stava. Ako imate odluku Ustavnog suda, onda očekujete da je kompletna praksa, like shout. Ali zakon je na zakon. To se sad poziva zakon i premijer Plenković. Ne, odluka Ustavnog suda je iznad zakona, okej? Okay? Okay, ali na to se poziva dakle, sad odluka, da i premijer Plenković kaže postoje odluke Ustavnog suda. Čekajte, vi hoćete mene i Udbašenka izjednačiti. On je Udbašenko, mislim, ja sam predsjednik SDP-a. Ja sam bio predsjednik partije koja je izrasla iz Saveza komunista, koji je bio vezan uz Udbu, jer je morao biti sad, dakle morao je biti. To je, ja nisam bio član tog sistema, nisam bio ni VNA, kao što Božo Vukošić ovoga, vadi nekakve lažne dokumente koje bi se ja kao trebao sramiti da sam ja pristupio Savezu komunista. Šta da jesam? Pa nisam bio predsjednik HDZ-a, ali nisam. A taj Božo Vukošić, by the way, znate o kome govorim? To je on zlotvora hrvatskog društva. To je mladi lopov koji je 83. pobjegao iz Jugoslavije i ne radi Hrvatska, nego je opljačkao zlotarnicu. I nešto slično. Gore se priključio emigraciji Dičić nego pod suknju. I tada je ubijen nesretnim slučajem, odnosno ubojstvo nesretnim slučajem. Taj Đureković koji je po čudnim okolnostima zbrisao iz ovoga, Jugoslavije i INE, gdje je bio komunistički bađa. Moja susjeda, prva, žena, smjerna, vjernica, sve sestre su časne sestre, mu je bila tajnica u standardnoj komisiji u INE. Kako je mala Hrvatska. Tako da se napajam i tim vremena informacije. Ne miš vjerovat. Dakle, samo ono... Relativizirate. Molim. Svi slušali šta govorim? Ja slušam vas, kažete da je on... Ja govorim... ...migraciji i ne, takav, takav i takav. Okej, okay, dakle on je bio kardinal zagrebački nadbiskup, čovjek je bio ini direktor. Nestao je iz Zagreba. Dakle, to ne odlično. Jesi to ikad dogodilo? Tko opravdavao bojstvo? Samo vam govorim u kontekstu Bože Vukošića. Nemojte odmah, tako, odmah vidite neki naslov, nekakve ono pod naslov, specijalna emisija, specijalka, Milanović relativizira. Ne relativizira. A nemaš pravo ubiti ono silovati. Pedofila nemaš pravo ubiti. A kamoli tipa koji je neobičan. Su vrlo neobični okolnosti. I biva ubijen. Par mjeseci kasnije Božo Vukošić, mladi klošar iz Šestanovca, i aktivan u Savezu odmah u republičkoj konferenciji. I to je radio. Gore, dakle, ubija sleđa na pisoar u Srednje Njemačke, kao iz Osijeka, krvarina, Đurekovićevog ubojicu. Naravno, taj čovjek po imenu Jusuf Tatar, običan sit na špicu njemačke krim policije, mislim, kao su uveru, nema veze sa Udbom, nema veze s ničim, ali ga je trebalo roknut sleđa ono, u carstvu Ure, i to je pištolj dao trećoj osobi, neko ko ga je navukao, i gledao kao dijablo, kao džavo sa strane, čovjek je pao mrtav, njemačka policija ih je odmah ulovila. Dalje znate, dobio je doživotnu kaznu zatvora, nakon 7 godina su ga Njemci pustili i protjerali iz Njemačke. Pitali smo vas zašto niste kao premijer mijenjali zakone. Samo, ko ćete u emisiji kojega, uporno mi ono, pa ne ređe me vaše emisije. Dakle, zato što sam bio kukavica i zato što sam pitanje, molim vas. Ili zato što sam se mlatio s crno košuljašima 5 godina, sa kamatama koje su nam ostavili da ti iz komatarni su držali. Mislim, doslovno zato, gdje sam plake najlepi, slabog srca, plašio sam. Ovdje prije 2 godine sam se plašio. Zato jer sam smatrao to rješenim.
nisam pretpostavljao da će na vlast doći Udbašenko. Zajedno s ovom ekipom koja mu to tolerira. Što je mene grila? Eto, pitajte oko Kupice. Njega pitajte. Zašto to tolerira? Dakle, Židovi su se maknuli. Zašto? Neodvisno. Mislim, nije lako biti neodvisan. To, teško se to postiže. Ima ih malo i imaju novac. Neće se prostituirati kod nekog Plenkovića. Zna se ko to radi. Da se vratimo samo još malo na tog Božu Vukušića. To je lik koji zaslužuje. Dakle, on šeta slobodno. Ovi su narodni. Iskreno, nemam afinitete ni prema jednima ni prema drugima. Taj čovjek okolo dijeli lekcije. On govori o moralu, on govori o moralu. On je predsjednik počasnog blajburškog voda. Pisoarski kil. Ubojica nevinih ljudi. I reći ću vam još nešto. Ono što Čaršija priča, pričaju odvjetnici, Švabe, njihove službe. Pa nije on ubio tog nesretnika zato što je mislio da je to ubojica Stjepana Đurekovića, što niko ne znao. Nego zato što je netko nudio novac za osam. Hrar išao po krvarima. Drugim riječima to Čaršija priča. Ispričavam se ugodnom građaninu Božu Vukušiću ako sam u krivu, ali kažu da je išao ubiti nesretnog anonimca samo zato da bi to prikazao kao egzekuciju osobe koja je ubila Đurekovića i došao po novac. Zaglavljen je na kraju u njemačkom zatvoru i nakon 7,5 godine je pušten, Njemci to rade. Dakle, oni ljude osuđeni za takve zločine nakon 7,5 godina protjeraju iz zemlje. Prvi ih osude doživotno. Moje pitanje je jedino kojeg vraga su ova dvojica iz Hrvatske, Mustać i Beković, žurili u Hrvatsku. To ja ne znam, to znam možda novo. Šta su žurili u Hrvatsku? Da su ostali još 5 godina u Njemačkoj, sva je prilika da bi ih njemački sud protjerao kao i Božu Vukušića i tretirao ih na isti način. Ali to je njihov problem, nije moj. Gospodin Plenković se pita jeste li ruski agent. Vidjeli smo ukrajinski mediji su prenijeli vašu svađu s premijerom i nazivaju vas proruskim predsjednikom. Ukrajinski mediji su za mene neobjektivni mediji kao i Rusi. Nema razlike. Ukrajinski mediji su mediji države u ratu, kao i ruski mediji. Hrvatski mediji su uglavnom kupljeni, ne svi, Hrvatska su tu opire, dakle tu ima krvi još malo i cirkulacije, a ta vrsta driblanja, ta vrsta udbaškog potkazivanja, pa zar vam nije jasno s kim imate posla? A šta frajer radi u odnosu na Bosnu i Hercegovinu? Frajer se postavlja kao kandidat za nagradu aprila 6. Sarajeva koju dodjeljuje Sarajevska čaša svima onima koji su za unutarnju Bosnu i Hercegovinu. Dakle, kao Poncije Pilat. Poncije Pilat je za njega povijesna ličnost. Dakle, pere ruke i kaže, čujte, ja nisam kriv, to je Milanović, on je se zamjerio muslimanima, bošnjacima, da nije bilo Milanovića, ovak rješen, ko rukom je desan. Dakle, čovjek je drugi. Ko se služi takvim metodama? Prištavski udbaški oficir. Ide toliko daleko da je u stanju predsjednika svoje države, koji se tamo izlaže radi Hrvata u Bosni i Hercegovini, prokazat kao mrzitelja muslimana, to je obično udbaška hulja. Nećemo stati, ako treba ponoviti opet i u Požegi. Sad mi tamo, ne znam, čuo sam da ide Banožić sutra u Iru. Šta će ministar obrane u Bosni i Hercegovini? Ministar branitelja u redu. Šta će ministar obrane u Bosni i Hercegovini? Pored mene. Šta radi tamo? Zašto šalješ ministra obrane pored svih? Da pokažemo Bosancima, to se zove neinteligentno. To se sliče od strane. Evo i nas, došli su i HDZ-ovci. Dvojica, propalice iz HDZ-a su došli da se vidi Indije. Zašto šalješ Banožića ili bilo koga? Zašto šalješ ministra obrane u državu s kojom imamo tako delikatne odnose? Ja radim sve da se odvoji taj vojni dio. Zato se da bude jasno da niti mi imamo planove veliki oružja. Niti ovi preko nesretnice koji su danas galanti, Prasenovca i Milorada, jer su gdje stišu ovi još desniji od njega 10 puta, isto nemaju oružje. Ali tu je Plenković, da se dodvori ljudima koji Hrvatima odsjecaju političku glavu. I to zato da bi se osvetio meni. Meni ne može ništa. Naprosto, to nije ono. Ali može Hrvatska. Radi ogromnu štetu. Čovjek koji je rekao da ima ogroman utjecaj. Pazi koji seljački ego. Ima ogroman utjecaj Milanovića Štetočana. Okej, makni meni iz jednog. Idi s tim tvojim ogromnim utjecajem, širi istinu i vjeru i pomozi Hrvatima. Jer onaj koji ima ogroman utjecaj, za šta ga koristi? Za sebe? Za tegle marmelade? Zašto ga koristiš? Dakle, koristi ga za Hrvate, troši ga, to je kapital. Time je rekao da je počinio izdaju. Ima utjecaj,
ali ne želi iskoristiti. Kako će država funkcionirati i nanosi li štetu sama činjenica da nema suradnje? Jesam ja rekao da neću surađivati s Plenkovićem? Jesam ja prije godinu dana zabranio ministrima da idu u NATO na sam stranu? Jesam ja prije godinu dana ovdje izbjegavao zajedničke vijene? Hoćete dalje? Nemojte mi tako pitanje postaviti. Ja sam bio tu, na dispoziciji. E sad kažem, ti udbaši mi se gade. Ne želim ja to je vrlo toksično društvo. I Pupovac, isto je pitan. Jučer ga kao Pudicu šalje na Jutel, da objašnjava kako ja svojim ponašanjem kršim Ustav. Forenzički predstavnik koji u Hrvatskom saboru se kesi u facu zastupnicima kaže da je uveo bilo etničko čišćenje. Šta je to? Ja razumijem da to netko u Beogradu kaže da mora reći. Ali tip za kojeg Srbi uopće ne glasaju, glasaju za mene, SDP prije toga, za mene, dakle, kroz 15 godina, koji se lažno, puljski, iz materijalnih interesa, u koje uvaljuje i druge naivčine, kao što je Boris Milošević, predstavlja kao predstavnik Srba, on govori da ja izlazim iz okvira Ustava. A iz kojeg on to okvira? On je izašao iz okvira fotopokrenog aparata, koji je komitet u Mesničkoj tražio, dakle, da bi ga filozofski faks dobio za obnožavanje razno raznih papira, da Mićo pređe iz Kumrovca, iz partijske škole, ne sa Sorbonne, tamo i da govori mudre reči i bavi se porijeklom jezika, fonetikom i šta ti ja znam. To je ta ekipa. Tu su i dalje, zagađuju prostor. I kad me pitate za grijehove roditelja, molim vas, dakle, svi imamo roditelje, svaki, i djedova i baka. Radi se naprosto o mjeri, dobrom odgoju, osjećaju da nitko nije bez grijeha i tome da ne moraliziraš. Dakle, iz udaške si pametni. Kako ti je čača postao major Kosa, a nije inženjer, nego je stručnjak za javnu komunikaciju, na čemu si maturirao, jer nisi išao u JNA i nisi ni bio odličan učenik, samo su jer odlični učenici nisu posljedni maturska rada. Dakle, odličan što? Kako si to, dakle, postiže, ako nisi vezan uz udaške? Kako se dolazi na čelo nadzornog odbora Slobodnog tjednika, koji je osnovan u januaru ili siječnju, govorim januaru, po njihovom 90. godine, par mjeseca prije nego što je Tuđman postao predsjednik. Koga je osnovan? UDBA, Roglić, ne ovaj Roglić, nego onaj Roglić, Ina Turs, UDBA, koji je bio u nadzornom odboru, Plenković, Goran Milić i još neki manekeni. Je li to slučajno? Je vaš otac bio tamo? Moj nije. UDBA, UDBIN novac, imam kragu, mislim, ali evo, tu se neki smiju okužiti. Stari zagrebački. Opovi. Okej, okay, hvala lijepo. Kad smo potaknuli ko se gore, bilo je svisto. Ja sam ti ko se potaknula, ali vidjela sam... Reći sam, da ima tamo neko, može stvarno slavno tamo. Nije još.